U nastavku svečane dodjele Porina očekuju vas Prljavo kazalište i Džiboni. Za sad najmlađi glumac iz poznate dinastije Šovagović, Filip Šovagović, i novo lice Hrvatske televizije i hrvatskog glumišta, Suzana Nikolić. Dobar večer. Dobar večer. Velika nam je čast biti ovdje na dodjeli prve hrvatske diskografske nagrade Porin. Nadamo se da će se i u našoj kinematografiji u skoro vrijeme dogoditi hrvatski Oskar. A do tada ostvarit ćemo nekoliko uloga u crtanim filmovima. Ali sada prijeđimo na nominacije. Filip. Za najbolji album duhovne glazbe nominiran je... Dobra večer, dobri ljudi, Branko Blače. Ivan Lukačić, Sacre Canciones, razni izvođači. Spirituals to Swing, New Swing kvartet. Porina dobiva. Trenutak neizvjesnosti. Porina dobiva Spirituals to Swing za New Swing kvartet. Ovaj put bez manje treme. U svakom slučaju hvala kvartetu, vokalnom kvartetu iz Ljubljane, New Swing kvartetu. Hvala svima koji su nam pomogli u ostvarenju ovog projekta i hvala svima vama. Najljepše hvala.